onda valjda mislio da je ubao, pa nije ubao, ovo je mu je parirao, on mu je parirao, on me stvarno vrzi i on je ubao. Ne znam da se sad, gdje mu je put bio pri njemu. Pa da je ovo aparat, Bog se pita, nemoj, ne znam. A stvarno mu je ovakav. Ja sam čula zvuk, ja sam samo vidjela da mu je vrzi. Gle, zvuk je bio isto vremena kad i kada. Evo ću lagar, da jebi ga sad. Thank you.
Thank you.
It wasn't my blade, right? Did you see that?